Evo nas, baš kao što smo to i najavili na početku emisije, u Festivalskoj palači. Emisija Utorkom o gradu, danas u srcu grada, kao i svakog utorka u ostalom, a danas s nama stanovnica ovoga grada, trenutno i stanovnica Europe, naravno i naše lijepe Hrvatske, bivša dubrovačka gradonačelnica, a sadašnja europska parlamentarka, naša sugrađanka Dubravka Šuica. Dobrodošli, dobro jutro vam. Dobro jutro i pozdrav vašim slušateljima. Evo, drago mi je zaista da smo vas uspjeli po ovoj vrućini dovesti ovdje u palaču igara, ali nekako mislim, a to sam malo prije bila slobodna reći našim slušateljima, da ste s posebnom emocijom došli ovdje u igre, jer znamo, mi to pouzdano znamo, da, a i većina od nas je to isto prošla, vaši počeci negdje sljubljenosti s ovim gradom, ljubavi prema samom gradu i njegovoj kulturi, baštini i svemu onome što Dubrovnik jest, su i za vas kao srednjoškolke davno počeli baš ovdje u igrama. I vi ste radili u igrama, Bogu hvala. Točno. Već nakon drugog gimnazije sam počela raditi u ljetnim igrama, a sjećam se da si i ti, Nila, u to vrijeme radila u ljetnim igrama i cijelo vrijeme gimnazije i kasnije sve godine fakulteta, dok sam diplomirala, sam radila ovdje u ljetnim igrama, baš sad na kartama i na predstavama. I to je jedno izuzetno vrijeme, ne vjerujem da se ikada više može ponoviti. To su stvarno bila posebna vremena i to je bilo vrijeme, zlatno vrijeme festivala, moram reći, odnosno Dubrovačkih ljetnih igara. I tada su nekakvi počeci, upoznavanje s glumcima, umjetnicima. Tada su vrhunska imena bila na ljetnim igrama. Nismo tada ni možda ni shvaćali u kojem, čega smo sve suvremenici, od Herberta von Karajana nadalje. Nismo tada, još smo bili premladi da bi to mogli razumjeti i cijeniti, ali u svakom slučaju puno mi je pomoglo to i kasnije, dakle i upoznanstva i druženje s mladim ljudima i kasnije za vrijeme studija u Zagrebu, Dubrovnik i Dubrovačke ljetne igre su mi otvarala sva vrata. Kao i kasnije uvjetno rečeno karijeri, Dubrovnik i dan danas otvara sva vrata. Da, i zanimljivo je kako recimo brojne, i to se negdje nastavilo, ta tradicija se nikad nije izbrisala, da brojne mlade generacije Dubrovčana, mladih i Dubrovkinja, nekako ono, prva želja kad imaju negdje početi raditi, baš je to u igrama. Možda to je neka dobra obećavajuća situacija za kulturu ovog grada i za njeno očuvanje. Je, vrlo je važno da se mladi, da mladi osjećaju da je kultura srž i bit ovoga grada i da žele svoje prve korake ostaviti ili učiniti baš ovdje u igrama. I nije nevažno spomenuti, kad već govorimo o kulturi, ovogodišnju, dakle, našu aplikaciju za Europsku prijestolnicu kulture, pa sam malo sa strane, ne izravno, angažirana i u tom projektu i strašno mi je važno i strašno bih željela da Dubrovnik stvarno bude najbolji od hrvatskih gradova i da postane Europska prijestolnica kulture 2020. Jedan izvrstan mladi tim radi na tom projektu i možda je sve to... Evo, hvala što ste dali mogućnosti sada govoriti o tome. Čini mi se, nije dovoljno medijski prezentirano. To je jedna savršena ekipa koja je napravila prekrasan program i zbog toga je Dubrovnik i ušao u drugi krug i smatram da to treba podržati. Dubrovniku treba novi zamah, definitivno. Nije sve u komunalijama, nije sve u nekakvim vodama, strujama, kanalizacijama, što nije nebitno jer to je osnovni civilizacijski doseg. Međutim, kultura je vrlo bitna i nadgradnja i strašno je važno da grad dobije jednu novu dimenziju. I ne samo, možda čak, to su vrlo mladi, moderni ljudi. Ja sam na trenutku, sam čitala tu njihovu aplikaciju, odnosno njihovu brošuru, iznenadila se koliko toga modernoga, suvremenoga se može kroz kulturu pokazati i kako se može utkati u život grada. Problem je što možda trenutno građani, s obzirom na lošu ekonomsku situaciju, u želji za, naravno, potrebi za zaradom u ljetnim mjesecima, nedovoljno žive grad. I zato treba živjeti ovaj grad, a živjeti ga možemo i kroz kulturu i kroz umjetnost. I evo, svakako živimo tako naš lijepi grad i onda kad spava, znači i ljeti i zimi i uvijek i kad smo daleko od njega. Vi ste zapravo veći dio godine, već posljednje dvije godine daleko od grada, ali nekako svaki vikend skoro, nije baš svaki to, kad je radna sezona onda nije svaki, ali vrlo često kad god možete vratite se u grad. Znamo da ste u Europskom parlamentu već dvije godine, a zapravo ovo je kraj, iza vas je prva godina u drugom mandatu.
živite u Briselu, taj svoj posao u Europskom parlamentu težak, odgovoran, ali uvijek i tad negdje provlačite Dubrovnik kad god možete i predstavljao se Dubrovnik u Briselu i... Pa, točno, vi ste rekli, ti si Mila rekla da sam daleko od grada, ali od grada se ne može nikad biti daleko, to moram reći. Kad me ovi moji kolege u Europskom parlamentu, morate znati da su iz različitih 28 zemalja i različitih jezičnih govornih područja, kad ne znaju izgovoriti moje ime, koje je upravo proizlazi iz Dubrovnika, Dubravka, ja samo rečem Dubrovnik i onda ga lako izgovore. A kad rečem samo ime, onda je to već teže. Što znači, Dubrovnik u svemu me je obilježio i vrlo sam sretna i ponosna kad god mogu istaći i pomoći nešto našemu gradu. Dakle, ono što je trenutno, sami znate, najveći problem grada, to je izoliranost i na tome radimo već godinama. Svi, i dok sam bila u Hrvatskom saboru i dosta je građana zamjeralo, niste napravili, nije stigao promet do Dubrovnika. Međutim, to je jedna vrlo teška i delikatna tema i ja se trudim sada, nakon što smo članice Europske unije, da kroz europske fondove se Pelješki most, što je moguće više približiti, trenutno je on, kao što znaš, pred aplikacijom i vrlo sam sretna i vjerujem, želim vjerovati da je to ozbiljno, da će taj projekt zaživjeti konačno. Puno smo o njemu govorili, puno je bilo verbalnog, ali evo ja sam prošle jesen organizirala u Europskom parlamentu jedan event, kako se to tamo zove, Pelješki most i vino, htijući na neki način činiti to atraktivnim putem vina, ali ne samo Pelješkoga, nego i Konavoskoga, Neretvanskoga i Korčulanskoga, ali da bih mojim kolegama i svoj javnosti evropskoj približila važnost povezivanja Hrvatske, internog povezivanja Hrvatske, a ujedno povezivanja Europe. I čini mi se da je to dosta dobro odjeknulo, ali evo, to je više nekog pompoznog karaktera, ali najvažnije je da aplikacija za most krene. Isto tako i dubrovačku kulturu smo više puta predstavili, pa imali smo u prvoj godini mandata evropski, Orlandovi evropski puti su predstavljeni u Europskom parlamentu i to je bila jedan jako dobar event, ali trudimo se i sve ostalo, ne samo Dubrovnik, nego i Hrvatsku. Nedavno je bila Sinjska alka u povodu 300. obljetnice, a ovo je prigoda najaviti da ću 16. i 17. rujna ugostiti, moj ured u Briselu će ugostiti Linđa. Obzirom da Linđo ove godine slavi 50. obljetnicu i neovisno o promjenama koje su se, koliko sam vam shvatila, jučer dogodile u samom vrhu Linđa, ali to ne može Linđa, ne vjerujem da to može nešto Linđa pomaknuti, jer je stabilan. I ta 50. obljetnica će biti obilježena i u Briselu, gdje će nastupiti Linđo na nekoliko lokacija. I to mi je, evo, pokušavam nekako našu kulturu i tradiciju isto približiti Europskoj uniji, jer kad smo ulazili, ako se sjećate, kad smo pristupali, kad smo vodili pregovore, stalno smo nekako govorili, to je djelovalo kao nekakva floskula, neće nama samo donijeti Europa, nego ćemo i mi donijeti Europi, ali to je upravo činimo sada i mi nosimo našu kulturu, našu baštinu, našu tradiciju i doprinosimo tom bogatstvu, odnosno toj različitosti Europske unije, na čemu je ona zapravo i saznana. Da, bez daljnjega, Linđo je brend i znamo kako reagiraju turisti, posjetitelji kad gledaju Linđo recimo na igrama ili na bilo kojoj njegovoj izvedbi, to bude ono prepuno i stvarno spektakularno, tako da sam sigurna da će cijeli parlament plesati u ritmu Linđa, stvarno. Pa eto, u svakom slučaju nastojat ćemo to napraviti zanimljivim i na taj način da i Linđo tu svoju 50. obljetnicu nekako zapamti. U toj prigodi sam već uputila pismo i županu i gradonačelniku, želi da i oni nazoče tom događaju, tako da to sve ima još veću težinu. Evo, a spomenuli ste sad u ovom malo prije što ste nam pričali, spomenuli ste Pelješac i pelješka vina. I naprosto neminovno mi se nameće sad ona asocijacija od prije nekoliko dana kada sam bila na Pelješcu zbog posla i kako to sad izgleda. Nažalost, veliki dio tih vinograda je stradao, ljudi će sve to obnoviti, ali to sad izgleda tužno, grozno. Brojni vinari su ostali bez onoga što su godinama radili. Evo, znamo da ste upravo vi u Europskom parlamentu zatražili i pokretanje Fonda solidarnosti za ovu situaciju, za pomoć. A ti znaš, Nila, da sam ja i sentimentalno vezana za Pelješa, s obzirom da je moj muž s Pelješca, bolje rečeno iz Orebića, odnosno postupa, tako da smo se zatekli na Pelješcu u vrijeme požara. Onda sam ja, naravno, i službeno obišla sva ta, ne znam kako reći, ne mogu reći požarišta, nego zgarišta. Jer to je, ja sam doživjela više požara, pa i onaj Dubrovački prije 7-8 godina, ali to je, jako su grozne scene i
skoro pa nepopravljivo. Naravno, popravljivo je zato što se ljudski životi su se sačuvali, kuće i tako dalje. Međutim, priroda je uništena nepovratno. Borove ne želim spominjati, ali vinova loza. Dakle, ljudi tamo žive gotovo isključivo od vinove loze i turizma i mislim da je to jedna velika katastrofa koja se dogodila. Dobro je, naravno, da je župan proglasio elementarnu nepogodu. Međutim, znamo kako ta sredstva kapaju i to nije jednostavno doći do sredstva. Sigurno neće biti sredstva onoliko koliko je šteta, obzirom da ti ljudi nemaju novac, niti su imaju običaj osiguravati svoje vinograde i svoje kulture. Ali mi smo, nas petoro iz Europske pučke stranke, smo pokrenuli, zatražili od komisije, pisali smo gospodinu Junkeru i gospođi Corini Cretu, koja je baš zadužena za regionalni razvoj za te fondove, povjerenici Europskoj komisiji, da se mobilizira Europski fond solidarnosti. Taj Europski fond solidarnosti već više puta bio aktiviran baš za Hrvatsku, Sloveniju, čak i Bosnu, Hercegovinu i Srbiju, bez obzira što nisu članice Europske unije, ali graniče. Kad je bila poplava u Slavoniji ove godine, kad je bilo prošle zime, veliko nevrijeme i led u Gorskom Kotaru i novac je Hrvatska dobila iz tog fonda. Ovo je sada neizostavna situacija u kojoj se taj fond sigurno mora pokrenuti. Međutim, naše je apelirati, obzirom da smo mi legislativna, odnosno predstavnička vlast, ali na izvršnoj vlasti je napisati, ja vjerujem da će Hrvatska vlada već to uskoro napraviti i zatražiti da se taj fond u pravom smislu riječi aktivira i da novac dobiju oni koji su stvarno teško stradali na Pelješcu. Sad je još ljeto, pa još to nekako, aj kad dođe crna zima i kiše, bit će jako teško, pogotovo je stradao Trstenik, pogotovo je stradao dio Dingača, pogotovo su stradale Ponikve, dio prema Dančanje i Brijesta, a naravno na Korčuli nisam bila, međutim i na Korčuli je isto situacija vrlo dramatična. Da, evo, ali nekako treba biti optimist, pa evo, zanadati se da će ta sredstva stići i da će ljudi ipak, jer su ostali živi, svojim vrijednim rukama opet obnoviti. Treba će vremena, ali će se obnoviti pa da nekako opet osmijeh vratimo na lice. Ma naravno, to je sigurno. Treba ulagati puno vatrogasa. Ja se sjećam vrijeme dok sam bila ovdje gradonačelnica. Ulagali smo jako puno vatrogasa i čak je bilo neki primjer zašto toliko novaca trošimo u opremu, u DVD-ove. To se pokazalo izvrsnim. Dobro, vatrogasna društva su vrlo važna i to se sad na Pelješcu pokazalo. Ljudi su pokazali iznimnu solidarnost i izniman angažman. Znači, vrlo je važno da imaju opremu, da imaju sredstva, da su obučeni i ne mogu ljudi, znate što se dogodilo na Kornatima, ne mogu ljudi sudjelovati koji nisu obučeni, koji nemaju opremu i koji jednostavno po zakonu nije dopušteno sudjelovati. Iako tamo se dogodilo da su ljudi masovno branili svoje kuće i tako dalje. Međutim, važno je ulagati u vatrogastvo, važno je država ulaže, važno je naravno i nove kanadere, ako je moguće kad bude bolja ekonomska situacija, a prije svega je važna prevencija. A to znači jer čišćenje, morate znati da kad se radi o Pelješcu i otocima, vrlo su slabo naseljeni, malo je mladih ljudi, nije lako tako veliku površinu s tako malim stanovništvom očuvati i držati čistim prohodne putove, kao što to rade konkretno vatrogasci na Lokrumu. Lokrum je primjer, međutim, Lokrum je rezervat, Lokrum je tvrtka i oni imaju za to sredstva, a to nije jednostavno napraviti uvijek u privatnom aranžmanu. I sad se opet vratimo, rekoh, nekako sa gradu i dobrim duhovima grada i tim nekim sjećanjima koja vječno žive i kroz neke institucije, kroz neke ljude, neke osobe, osobnosti. Ljetne igre su jedna priča, ali ima u gradu i ona jedna pomorska priča. Dubrovnik tako pamti svoje sjajne pomorce i pomoračku tradiciju. Jedan od pomoraca koji nas je prije nekoliko dana napustio je kapetan Kristo Laptalo. Mislim da ćete se složiti da u ovom našem malom ljetnom razgovoru nećemo propustiti ni to sjećanje. Evo, baš danas i u jednoj našoj tiskovini sam pročitala jednu dirljivu priču o gosparu Laptalu, u kojem se podsjeća opet i na vašu ulogu u njegovom oslobađanju iz grčkog zatvora, a to mi Dubrovčani itekako pamtimo, nadam se i cijenimo.
Ma sigurno da ima prostora za gospara Čića, to je jedna tužna životna priča. Ja sam Čića poznala iz mladih dana, baš iz ljetnih igara. Ako se sjećaš, u to vrijeme je bila jedna vrlo važna predstava ovdje i ona se spominje, ne samo u arhivima, to je bio Kolumbo, na kojoj Santa Maria, na predstavi išla s Peskarije i Čićo je u to vrijeme bio baš kapetan tog broda u toj predstavi. Tako da ja Čića pamtim iz ljetnih igara, ja kao mala, on već kapetan i kasnije sam ga znala kao susjeda i tako dalje. Ja, moja uloga je nevažna u njegovom tom procesu, ali evo, poznala sam ga kao uglednog i lojalnog građanina. Međutim, nažalost, bolest ga je shrvala i ne da sumnjam, nego vjerujem da mu je cijeli taj proces doprinio da bolest eskalira. Iako mi je žao što se to dogodilo, ali on sigurno će imati mjesta u dubrovačkoj povijesti i nisam taj članak pročitala, ali u svakom slučaju žao mi je što se to dogodilo. Čičo je bio, uvjetno rečeno, može se reći da je bio institucija. U ovom gradu neki ljudi su od sebe učinili instituciju, pa tako je i to gospar Čičo. Eto, neka počiva u miru i neka mu bude mirno more i gori. A mi se sad opet vratimo na tu godinu dana u ovom drugom vašem zapravo mandatu, na ovu prvu godinu koja je s ovim ljetom iza vas, čekaju vas sad novi izazovi u sljedećoj, ulaskom u jesen u sljedeću godinu. Pa što biste nekako izdvojili, moramo se prisjetiti i toga, što biste kroz ovu godinu vaših dolazaka i odlazaka i zapravo djelovanja u Briselu izdvojili kao najvažnije, sebi i nama? Puno je tu posla, to je jedan vrlo heterogen posao, vrlo atraktivan, međutim, kao što znate, mi tamo ne djelujemo kao, djelujemo individualno, ali djelujemo unutar naših političkih obitelji i uvijek nastojimo nekako zajedno donijeti nekakve zaključke, odluke unutar tih direktiva, rezolucija koje donosimo. Nismo još svi svjesni, građani Hrvatske, ja vjerujem ni Dubrovnika, nismo dovoljno još uronili u Europu, odnosno nismo još dovoljno shvatili da živimo po tim propisima koje mi tamo donosimo. Dakle, kao što sam rekla, mi smo predstavnička zakonodavna vlast, mi donosimo propise koje je Hrvatski sabor kasnije transponirao u hrvatsko zakonodavstvo, bilo putem Odbora za europske poslove, bilo putem plenarne sjednice i mi u stvari živimo već po tim zakonima. I to je ono što možda još nije dovoljno u nama zaživjelo. Što se tiče našeg posla, djelujemo, kao što sam rekla, kroz političke obitelji, ali djelujemo i kroz odbore. Postoji 20 odbora u Europskom parlamentu i mi smo svi raspodijeljeni u razne odbore. Ja sam konkretno u Odboru za zaštitu okoliša, zdravlje i sigurnost hrane, u vanjsko-političkom odboru, u Odboru za ravnopravnost spolova i žene i Odboru za transport i turizam. To je jako puno, inače regularno se bude u dva odbora, ali mi, kako nas ima malo, smo željeli pokriti nešto više područja, a to sam odabrala sve kako bih ovaj dio Hrvatske južne iz koje dolazim, kako bih nekako transport, turizam zbog Pelješkog mosta, žene, ravnopravnost spolova, zato što sam potpredsjednica Europske pučke stranke za žene i što želim da žene konačno dobiju svoj status u društvu i da budemo ravnopravne. Onda, što se tiče vanjskih poslova, predsjednica sam našeg odbora HDZ-ovog za vanjske i europske poslove i još k tome sam u Odboru za zaštitu okoliša, nepresušna tema, sigurnost hrane u današnje vrijeme, TTIP-a, GMO-a, svega onoga. Znači, puno, puno je tema i vrlo mi je teško izdvojiti nešto na čemu sam posebno radila. Evo, možda mogu reći, imala sam dva izvješća, znači, mjeri se naš rad statistički i tako dalje. Imala sam izvješće u ime vanjsko-političkog odbora i ime Odbora za zaštitu okoliša o Jadransko-Jonskoj strategiji. I ta sam dva dokumenta izradila, odnosno zajedno s mojim asistentima koji mi u tome pomažu i sa savjetnicima. I napravili smo to izvješće. Dakle, Jadransko-Jonska strategija bi trebala konačno zaživjeti. Dakle, radi se o 4 zemlje Europske unije i ove druge 4 koje gravitiraju Jadranskom, odnosno Jonskom moru, a koje nisu članice, Bosna, Hercegovina, Albanija. I Srbija je čak članica, premda nema mora. Ja sam se tu založila da uđu i Kosovo i Makedonija, da one ne ostanu izostavljene iz tog bazena, jer se radi i o Jonskom i Jadranskom bazenu. Najvažnije od svega, kako te zemlje koje nisu članice, a koje su aspirantice, privoliti da poštuju pravila Europske unije kad je pitanje zaštite Jadrana, kad su bilo koja zaštita okolja.
okoliša, otpadne vode i tako dalje. Jer mi svi gravitiramo u istom moru, a nismo politički u istom savezu. I stoga je vrlo važno da svi poštujemo ista pravila, jer u protivnom uzaludno, jer granice ne postoje u tom dijelu. Iz toga je uzaluda naš trud u zaštiti okoliša ukoliko Albanija, konkretno ću nju spomenuti, neće poštivati pravila i ukoliko nećemo spriječiti da albansko smeće konkretno dođe u Trstenik koji je bio poharan prošlih godina, kad smo već spominali Trstenik i Mljet. Dakle, to su ozbiljne teme, ali nemoguće u ovako kratkoj emisiji posebno sada to elaborirati. Da, a hoćemo li se dotaknuti komentara vezano za Piranski zaljev i ovako sad, ove izlaska našeg iz arbitraže? Ma, u svakom slučaju mislim da je dobro i drago mi je da je jedna nacionalna tema konačno u Hrvatskoj dobila konsenzus. Ja vam moram reći, moje iskustvo ovog dvogodišnjeg rada u Europskom parlamentu me je naučilo da je sve jedan veliki kompromis. I bez kompromisa i na kraju ponekad bez konsenzusa, teško se mogu donositi odluke. Hrvatska je premala da bi se mi na bilo kojoj temi zapravo koja je od nacionalnog interesa razdvajali. Zato mi je drago da su svi parlamentarni klubovi jučer zajedno s vladom donijeli zajednički zaključak da će sutra na sjednici Hrvatskog sabora zatražiti, odnosno izglasovati izlazak iz arbitraže. U onom trenutku sam i ja bila u Hrvatskom saboru i digli smo ruku za taj arbitražni postupak. Svi tada, jer je to bio jedini način da nastavimo 14 zaustavljenih poglavlja. Danas smo mi ravnopravna, punopravna članica Europske unije, jednaka prava imamo kao Slovenija, kao Belgija, kao Njemačka i možemo suvereno o sebi odlučivati. Znači, ne znači da smo podređeni ako smo zadnji ušli. Znači, naša su prava jednaka i mi ta prava možemo koristiti. Obzirom da Europska komisija nije bila sudionica izravna ovog sporazuma, to je odnos između Slovenije, ona je bila pod kapom Europske komisije, međutim nisu izravno bili upleteni. To je stvar Hrvatske i Slovenije. Smatram da je ovo nečuveno što se dogodilo i stoga je izvrstan postupak i nadam se da će sutra svi zastupnici postupiti jednako. Kako će to dalje sud arbitražni, kako će oni to dalje tumačiti, ja to u ovom trenutku ne mogu reći, ne mogu predvidjeti, međutim moramo se postaviti jer u protivnom to je prevelika površina mora da bismo se mi tako lako odrekli. Najvažnije od svega je u tom, ako znate kako izgleda taj grafikon tamo na moru, u slučaju kad bismo to njihovo ispoštovali, taj rezultat koji su oni predmijevali, mi više ne bismo graničili morem sa Italijom, što jednostavno, dakle, mi bismo izgubili granicu, morsku granicu u tom dijelu sa Italijom. Ja mislim da to nije realno i dobro je da smo se svi uhvatili konačno na jednoj temi za isti štap. Tako da vjerujem da će sutra biti rezultat. Dobro, kako će dalje to ići, to je vrlo teško sada predvidjeti. I evo, zapravo ovaj naš mali ljetni razgovor ovdje u Palači igara ćemo lagano privoditi kraju. Još imate malo nekako uvjetno rečeno odmora. Jeste li zapravo, je li vaš odmor uvijek negdje pomalo radni? Pa, mi imamo sada 5 tjedana. Kad ne zasjeda parlament ni u Strasburu ni u Briselu. Međutim, ima razno raznih aktivnosti. Mi smo isto dužni unutar zemlje, svak svoje zemlje nacionalne, raditi na terenu. Tako da puno ima događaja, kao što znate sami pred nama, od 20. obljetnice Oluje do 30. obljetnice Alke, do velike manifestacije lađa u Neretvi, do događaja diljem Lijepe naše, ali i županije, dan grada, dan općine, tako da je puno toga ima što će biti radno. Evo, sutra je dan grada Korčule, Sveti Todor. Dakle, to je trenutak kad imamo mogućnost kontaktirati s našim dužnosnicima i građanima i to je, smatram, jako dobro. U svakom slučaju, nema nikad odmora kad ste u politici, to je jedan krug koji perpetuum mobile ili jedan začarani krug iz kojega se ne može tek tako izaći na odmor. Ali u svakom slučaju iskoristit ću neki trenutak za boravak na otocima i na Pelješcu. I na moru, koje posebno voli. Na moru, ali i do Kanavala i Cavtata ću također često odlaziti gdje živi moja mama. Sad bi ja dala kolegama mjesta da pustimo mi sad jednu onu konavle moje. Iako pričamo o Dubrovniku, ali ja bi baš sad jednu konavosku. Tako dok da naš glazbeni urednik može izabrati i pronaći pjesmu Terezinu. One konavle moje prepune miline konavoke, mama dugovječna, konavle u krvi. Ajde sad za kraj o konavlima.
Pa evo, kao što sam rekla, Konavle, idem stalno, prvo mi živi moja mama u Cavtatu, odnosno u Čilipima, a ja sam odrasla u Konavljima i Konavle su dio mene, a i neizostavni aerodrom, obzirom da svakog tjedna putujem par puta. U Konavle. Bez Konavala se ne može živjeti, jer Konavle su sada jedina veza sa svijetom dok ne bude Pelješkog mosta. Eto, puno vam hvala. Bila je to naša Dubravka Šuica, zastupnica u Europskom parlamentu, bivša gradonačelnica Dubrovkinja i Konavoka u emisiji Utorkom u gradu. Hvala puno, želim vam puno uspjeha u vašem mandatu u Briselu i da nam napravite dobre stvari za naš grad i za našu Hrvatsku. Hvala vam što ste bili moja gošća. Hvala vama na prilici, hvala tebi Nila, na prilici za razgovor i pozdrav slušateljima Radio Dubrovnika. I sigurna sam da ćete na neku predstavu od igara, koliko i večeras? A, večeras ne, ali sigurno hoću, na elementarnim časicama nisam bila, ali sam ih pročitala. I onda dalje to dalje nećemo. Hvala puno još jednom i sad ćemo zasvirati, ja sam...